Pozdrav mali biolozi! Zamarci su rod reda glodavca, a uz pse, mačke i tigrice se ubrajaju najomiljenije kućne ljubimce uopće. Ukoliko ste vi razmišljali o zamarcu kao kućnom ljubimcu, provjerite svoje znanje i jeste li znali sljedeće podatke o zamarcima. Oni su autohtoni u Južnoj Americi, gdje su se domestificirali još 5000 godina prije Krista, ali ne kao kućni ljubimci, nego kao izvor mesa. I danas se zamarci u Južnoj Americi uzgajaju tu svrhu, stoga su se pri uzgoju preferirale veće jedinke i jedan prosječni južnoamerički zamarac ima preko 3 kg. To mu se čini čudno i okrutno. Zamarci su u Europu stigli u 16. stoljeću i do Drugog svjetskog rata su ispunjavali istu svrhu kao u Južnoj Americi. Jeli su se. No tada se polako pojavio trend držanja zamaraca kao kućnih ljubimaca. Činili su se da su pogodni pogotovo za djecu, budući da su blaže naravi od zečeva i rijetko ugrizu. Zamarci su uglavnom dnevno aktivne životinje i ne drže zimski san. Biljojedi su i vole jesti travu, voće i povrće, a i koru nekih drveta. I u svakom slučaju vodite brigu o zubima svog ljubimca. Poput svih glodavca i zamarci imaju sikutiće glodnjake koje rastu cijeli život. Osigurajte mu mogućnost da efektivno troši svoje glodnjake kako da bi postali predugi, što može izazvati ozbiljne zdravstvene probleme. No, ukoliko se to dogodi, obavezno posjetite veterinara koji će vašem zamarcu skratiti zube. Zanimljivo je što su zamarci jedni od rijetkih radišnjaka koje ne mogu sami sintetizirati vitamin C, nego ga isključivo primaju hranu. Stoga svom ljubimcu osigurajte hranu koja je bogata vitaminom C, kao što je na primjer paprika. Ukoliko se odlučite za zamarca kao kućnog ljubimca, odlučite se barem na dva zamarca, jer su po prirodi društvene životinje i žive u skupinama. I dok se kod zamaraca u prirodi, dva mužjaka međusobno ne podnose, kod domestificiranih zamaraca ni to nije problem. Jedini je problem ukoliko je zamarac sam. Zamarci prirodno imaju nagon za bijeg. U prirodi će u tu svrhu preskočiti prepreke do 60 cm visoke. A kako kavez domestificiranim zamaracima to onemogućuje, osigurate svojim ljubimcima mjesto za sakrivanje. Ukoliko imate više zamrca, raspodijelite im hranu po kavezu kako ne bi došlo do svađe. Ukoliko im se prehranjeni drugi zamrac približi, svoje negodovanje će pokazati podizanjem glave i ciktanjem. I naravno da su zamrci financijska obaveza. Sama nabava životinja i kvalitetna kavoza i opreme može stajati preko 100 eura, a mjesečni trošak za hranu se je procijenio na oko 10 eura. Ukoliko se odlučite za zamarca kao kućnog ljubimca, zapamtite da je društvena životinja i odlučite se barem na dva. Osigurajte im adekvatno mjesto za življenje sa povremenim izletima na ograđene livade i naravno kao kod svakog kućnog ljubimca osigurajte im obaveznu veterinarsku skrb.